13.12. bila je prva sjednica, nastavljena je 20.12. i Vrhovni sud nakon cijelog dana vijećanja i dalje nije bio u stanju donijeti odluku imaju li potrošači koji su konvertirali CHF kredite u euro kredite pravo na obeštećenje na temelju ništetnosti iz temeljnih CHF ugovora ili to pravo nemaju. Suci su odlučivali tri puta čak. Prvi put su odlučivali za banke, rekli su 6 njih da su za banke, nije prošlo. Drugi put su odlučivali za prava potrošača, 10 njih je bilo za prava potrošača, ostali nisu bili za prava potrošača. Konačno, treće rješenje koje nema veze sa pitanjem, bilo je u korist nečega što nitko ne zna čega, za to rješenje glasilo je 13 sudaca. Možemo reći da je 10 sudaca čvrsto bilo za potrošače, dok je na toj sjednici 4 suca bilo neodlučno i ne glasalo za nizak. Što će biti dalje vidjet ćemo, ali takvo stanje je dalje neodrživo. Pa ću ja sad izložiti neke stvari koje smo saznali u međuvremenu od naših članova i općenito u javnosti. Brojni su nam članovi ovih dana iznijeli sumnje da neki suci Vrhovnog suda imaju određene partikularne interese i da ih nije briga za javni interes. Pitamo se je li moguće da postoje takve suci koji pokušavaju i nažalost uspijevaju onemogućiti savjesne, moralne i stručne suce da donesu jedino moguće pravno shvaćanje kojim se omogućava potpuna restitucija hrvatskih građana s konverzijama. Pitamo se je li moguće da postoje suci koji dopuštaju diskriminaciju dijela građana koji su prihvatili konverziju kao slabost spasa u vrijeme kada nije bilo naznaka da će hrvatsko pravosuđe u nekoj doglednoj budućnosti odlučiti da je valutna klauzula u švicarcima ništetna. Ako Vrhovni sud ne donese na pravu utemeljeno pravno shvaćanje, ono će diskriminirati 55.000 hrvatskih obitelji koje će na kraju platiti 40% do 50% više iznosa u anuitetima nego potrošači koji nisu konvertirali svoje kredite. Pitamo se kako je moguće da dio sudaca Vrhovnog suda ne poštuje hrvatsko pravo i pravo Europske unije, jer niti jedno od tih prava ne omogućuje konvalidiranje ništetnih ugovornih odredaba. A Hrvatska je dio Europske unije i mora poštovati pravo Europske unije. Ponavljam, konvalidacija ništetnih ugovornih odredaba nije moguća niti po hrvatskom pravu, niti po pravu Hrvatske unije, niti po pravu Europske unije.